Franković i dalje u vozku i za njeći se predstavnica Dinama Dina Bulić. Prošli smo i prvi krug, još 600 metara do kraja. Franković je trenutno i dalje vozeća, Bulić je u prati. A tu su i Lončar i Marića za Zagreb i Zatešić. Sada ćemo brzo sadati i prolaz na prvi koja je 400 metara za Franković. Evo 60-74. Prolaz prvih 400 metara će mi se dalje pojačava taj svoj ritam. I udalje se od druge, Dina Bulić, kada treći zadinamo Zrinjevac. Franković u posljednjih 200 metara, 53 prolaz. Na 600 metara Franković s kojom vremenom može zvajati i posljednji krug, čim se da je dalje tu pojačala svoj ritam. Upravo u posljednji krug ušla i Dina Bulić koja ima prijavljen rezultat 2.57 i koji je na svoj poboljšani osobni rekord. A evo je Franković u posljednjih 50 metara i dalje pojačava svoj tempo, sad ćemo vidjeti i ulaz u cilj 2.29. Ovdje ćemo to rezultat za Varu Franković. Tu u posljednjih 20 metara i Dina Bulić. Koja je ušla u cilj. I predstavnice Zapušiće, Mija Marić, 4625 start broja i potvrde 2.